smo ovdje na 25. obljetnici vojno-redarstvene operacije Bljesak u Okučanima da zajednički još jednom odamo počast hrvatskim braniteljima koji su položili svoje živote, bilo tijekom same operacije, bilo oni koji su umrli nakon operacije. Zahvaljujući ministru hrvatskih branitelja Tomi Medvedu, je u našem mandatu smo uredili ovo spomen obilježje, stalno obogaćujemo sadržaj koji postoji ovdje u Okučanima, koji nas sjeća na hrabre hrvatske vojnike, policajce koji su dali svoj život za slobodu Hrvatske, oslobađanje zapadne Slavonije u proljeće 1995. godine označilo je onaj prekretnički trenutak i uvod u vojno-redarstvenu operaciju Oluja, kojim je praktički, osim hrvatskog Podunavlja, oslobođen tada gotovo cijeli okupirani teritorij Hrvatske. I upravo stoga danas, 25. obljetnicu, želimo u modernoj, slobodnoj Hrvatskoj, Hrvatskoj koja je umeđu vremenu ostvarila sve svoje nacionalne zadaće, postala i članica NATO-a i članica Europske unije, danas predsjeda Vijećem Europske unije, još jednom u ime vlade odati počast onima koji su za hrvatsku slobodu i za naš način života dana dali sve. Vladi lako, za uvijek će.